Danska delegacija stigla u Zaprešić, održan sastanak na temu zbrinjavanja otpadnih voda. Državna cesta D1 u Zaboku ide u rekonstrukciju vrijednu više od 26,5 milijuna kuna. U Svetoj nedelji održana centralna proslava Dana Europe. Inter teško poražen od Rudeša. Dobar vam dan, gledate vijesti. U Zaprešiću je jučer održan sastanak s predstavnicima danskih vodoopskrbnih tvrtki na temu Smart Water Croatia. Sastanak je primarno usmjeren na pitanje zbrinjavanja otpadnih voda i proširenje pročistača otpadnih voda, a danski su poduzetnici predvođeni danskom vodno-tehnološkom grupacijom ponudili rješenja za nadogradnju zaprešičkog pročistača. Danska poduzeća iz područja vodnog gospodarstva predvođena danskim veleposlanstvom održala su jučer sastanak s predstavnicima komunalnog poduzeća Zaprešić. Riječ je o poduzećima specijaliziranima za rješavanje otpadnih voda, a ponudili su svoja rješenja za nadogradnju zaprešičkog pročistača. The Danish Water Technology Group consists of nearly 70 Danish companies, utilities, universities, so we are actually representing the Danish water sector and we are here to learn more about creating water sector and find areas of partnership and cooperation. Ideja za ovim je ponukana hrvatskim projektima kojih je stvarno jako puno i gdje smo mi kao organizator prepoznali evo, jedan prostor u kojem bi se danske tvrtke svakako mogle uključiti. Mi smo ovdje danas došli upoznat se s projektima, upoznat se sa natječajima koji dolaze i nadamo se evo, da ćemo moći konkurirati. Nakon sastanka u zgradi komunalnog poduzeća slijedio je obilazak pročistača. In Denmark we have been doing a very extended wastewater treatment for many years and I can see that you are striving in here in Croatia and in this city to get to this point where you actually treat the wastewater to the same EU standards and the nutrient removal and that's what we have been doing in Denmark for many years, so we would really like to have this cooperation to inspire you to and how to do this in the best way and also to obtain not only clean water but also energy gains and recovery of resources. Naravno, to je dosta ozbiljan novac da su se i ozbiljne firme ovaj puta iz Danske zainteresirale za te projekte. Ukoliko ne bude žalbi, što je nažalost kod nas teško vjerovati, onda bi radovi mogli početi u početkom 2020. Osim danskih, javila su se i poduzeća iz Izraela. Iz komunalnog kažu kako im je cilj pronaći najpovoljniju i najkvalitetniju ponudu, a projekt izgradnje druge i treće faze pročistača financirao bi se iz projekta aglomeracije, vrijedan oko 72 milijuna kuna. U Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture svečano je potpisan ugovor za radove na rekonstrukciji državne ceste D1 u Zaboku. Ugovorom je predviđena rekonstrukcija trase u duljini većoj od 3 km. Radovi su vrijedni nešto manje od 27 milijuna kuna, a rok za izvođenje je 18 mjeseci. Evo, sa zadovoljstvom mogu danas reći da smo potpisali ugovor sa izvođačem radova za uistinu jedan kapitalni projekt, ako gledamo prometnu infrastrukturu na području Krapinsko-zagorske županije, a to je kompletna rekonstrukcija državne ceste, takozvane industrijske ceste ulice doktora Franje Tuđmana na području grada Zaboka, koja nije važna samo za sigurnost prometa, za funkcioniranje gospodarstva i ljudi općenito na području grada Zaboka, nego je jednostavno jedna od najfrekventnijih prometnica na području cijele Krapinsko-zagorske županije, na kojoj se slijevaju stanovnici iz svih dijelova Krapinsko-zagorske županije. Vrijednost projekta je nešto manje od 30 milijuna kuna bez PDV-a. Svibnja 1950. tadašnji ministar vanjskih poslova Francuske predstavio je prijedlog formiranja Europske zajednice za ugljeni čelik. Taj prijedlog, poznatiji kao Šumanova deklaracija, smatra se početkom formiranja današnje Europske unije. Svake godine na taj datum obilježava se Dan Europe, a centralna proslava Zagrebačke županije održana je u Svetoj nedelji. Tema ovogodišnjeg obilježavanja Dana Europe bila je energetska vizija za budućnost. Održana je i panel rasprava pod nazivom Energetska obnova u javnom i privatnom sektoru, a na tom polju posebno se istaknuo domaćin Sveta Nedelja. Mogu reći da od kad smo preuzeli dužnost 2017. godine da smo na tome zaista pojačano radili. Tako da što se tiče energetske učinkovitosti, pogotovo ulaganja
znači u naše objekte ili županijske objekte koji su na našem području, tu smo napravili jako veliki napredak. Znači tu se radi o preko 10 milijuna kuna iznosa, znači sredstava koji su bili iskorišteni prvenstveno znači, za obnovu naših škola, koje su sada i pod radovima, kao što ste mogli vidjeti ako ste se proveli malo po našem gradu. To se prvenstveno misli na osnovnu školu Sveta Nedelja i na područnu školu u Kerestincu. Ovo je 15. godina kako Zagrebačka županija obilježava Dan Europe, a pročelnik za fondove Europske unije pohvalio je domaćina centralne proslave koji je dosad iz EU fondova povukao 20 milijuna kuna. Ove godine uz Svetu Nedelju još su 4 grada ušla u obilježavanje Europskog tjedna, što nas evo iznimno veseli, tako da tijekom cijeloga tjedna imamo niz različitih manifestacija diljem Zagrebačke županije. I ono što me posebno veseli da smo danas ovdje u Svetoj Nedelji, gradu koji definitivno je usmjeren prema Europi, što se vidi kroz njihove projekte koje financiraju putem fondova i programa Europske unije, tako da definitivno dobra lokacija za odabir centralne manifestacije. Baš nastavno evo na povlačenje sredstava iz Europske unije, znači ta nekakva korist od same Europe, mi smo isto tako dobili nešto sredstava i za Wi-Fi for EU. Znači isto smo dobili jedan voucher, dobili smo također novce i za reciklažno dvorište, znači za izgradnju, tako da što se tiče energetske učinkovitosti i zaštite okoliša, tu kako su nas otvorili fondovi, mislim da smo ih maksimalno iskoristili koliko smo god mogli. Nakon panel rasprave o energetskoj obnovi, program se preselio na glavni gradski trg gdje je održan koncert za građane. Inter je teško stradao u dvoboju 33. kola Hrvatski Telekom prve lige protiv Rudeša. Gosti su pobijedili s 3-0 i time unijeli neizvjesnost u borbi za opstanak. Tri kola prije kraja osmoplasirani Inter ima 6 bodova prednosti pred devetoplasiranom Istrom. Rudeš je posljednji, no s 3 boda produljili su nadu za 9. mjestom. Nogometaši Intera pretrpjeli su 3. uzastopni poraz u prvoj HNL, ovoga puta protiv posljednje plasirane momčadi prvenstva. Na domaćem terenu Rudeš ih je nadigrao rezultatom 3-0. Prvi se na listu strijelaca upisao Pejović u 36. minuti susreta. Dvojbeni kazneni udarac dosuđen je u 44. minuti, a s bijele točke siguran je bio Štrkalj. Slavu igru domaćina najbolje je ocrtao autogol Tatomirovića u samoj završnici utakmice. Nisam mislio da ćemo tu ostvariti 3 boda, da osiguramo plasman u prvoj HNL. Ali kako vidite, nije to tako bilo, sad moram ići u Istru i tamo pobijediti utakmicu i osigurati plasman. Prvo poluvrijeme smo prespavali, znači očito je da se ne možemo nositi s pritiskom, jednostavno i protiv Slavena i ovu utakmicu, to je druga ekipa, to na treningu izgleda puno bolje, u Splitu kad smo bili rasterećeni bilo bolje, očito nas sputava taj pritisak nešto, sad moramo, a ništa ne napravimo, tako da smo otišli u minus. Ne nekog sad pritiska Rudeša, nego jednostavno z naših grešaka i onda je to drugo poluvrijeme bila čista stihija. Stihijski napad i jednostavno ideš na hazarderstvo da onda se nadaš da će smanjiti utakmicu pa da ju ideš u neizvjesnost. Ovak, nismo uspjeli i baš sam tužan radi toga, baš mi je teško. Jednostavno nikak da lagano završimo ovo, izgleda ćemo morati do kraja biti napeti i da pokušamo ovo izgurati do kraja. U utakmici u kojoj su mogli osigurati opstanak u prvoj HNL, nogometaši Intera izgledali su potpuno neprepoznatljivo. Pritiska pod kojim su igrali zapravo uopće ne bi trebalo biti. Mi imamo još uvijek 6 bodova prednost, to je ogromna prednost, 3 kola prije kraja i imamo međusobni skor sa Istrom da ne smijemo 3 razlike izgubiti, znači to je 7 bodova momentalno. Naravno da sutra Istra igra, sve je moguće, može se zakomplicirati, ali ne shvaćam zašto imaju takav teret na leđima, ne kužim, jednostavno bio sam milion puta u takvoj situaciji, jednostavno možeš biti svjestan svoje kvalitete i utakmicu privesti kraju. Zaprešički prvoligaši imaju 4 dana za rekuperaciju. U utorak ih očekuje dvoboj s Istrom, kada će pitanje opstanka u prvoj HNL najvjerojatnije biti riješeno. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar i braniteljske udruge danas su potpisali ugovore o dodjeli potpora. Dodijeljeno je ukupno 250 tisuća kuna, a prije samog potpisivanja zapaljene su svijeće na grobu i spomen bisti branitelja Božidara Brumena. Naša je obaveza da
zbog svega onoga što su dali naši branitelji u Domovinskom ratu, njihov doprinos u stvaranju Hrvatske države, naše obaveza da im financijski pomognemo i to radimo sa velikim zadovoljstvom. Krapinsko-zagorska županija je po tom pitanju, znači, također jedna od najizdašnijih županija kad se tiče financiranja rada udruga. Normalno da ovisimo i o drugim izvorima financiranja, ali da nema Krapinsko-zagorske županije, ti projekti bi bili daleko teže provedivi. Bilo je to sve u vijestima. Lijep pozdrav!